I pozdrav svima, ovdje je Vladan TV Pro i danas smo u Minecraftu i danas ću vam pokazati Vladan TV Pro njegovu kuću u budućnosti. Idemo prvo ovdje. Sad ću. Sad ću. Samo ljudi, sačekajte nešto. Ajmo i opet da probamo. Evo naše ljudi. U kuću iz budućnosti. U kuću u budućnosti. Biće na lijepa kuću u budućnosti. Wow. I također posjetite LOL Game King kanal i subajte se. Wow, šta ovo je? Imamo čestove ovdje, wow, imamo i drvo. Au, imamo se imamo čestove, ako ima. Wow, ljudi. Uzet ćemo ovo. I ako vam se svidio ovaj video, stavite like, share, subscribe i pratite se na kanal. I ovdje nema ništa. Ima ovdje pofnu. Ima. Ima i ovdje ništa. Sada da vidimo što ima gore ljudi. Dobro. Hajde da sjedi da se ruča. Fino. Kreveti. I muzika. Sjeda. Ništa. Sad da vidimo što je ovo. Ormar. Wow. Dijamanski odijelo jajerno. Odijelo. Da sad da zatvorimo vrata. Wow. Ovako će veoma mi lijepo. Možda i budem bogat. Budućnost u Minecraftu. Ljudi. I sad da zatvorimo. I da vratimo ovdje ćemo da stavimo stvari. Tu. Mogu bi ovo ovako. I ljudi, vidimo se. I ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. I ćao!